svemogući i vječni oče, ti izvore i cilju svih naših putova. Svi smo samo hodočasnici. Sav naš život jest jedno veliko hodočašće, onamo gdje je naša prava domovina u vječnu radost ne. Ipak nismo sami. Zajednica smo vjernika, sakupljena i sjedinjena Duhom Svetim, praćeni Isusom Hristom, tvojim sinom. I njegov život na zemlji bio je jedno hodočašće, polazeći od tebe i vraćajući se tebe. Još danas on korača s nama kroz vrijeme u hodočasničkoj odjeći crkvi. Posebno kao hodočasnička crkva posjećujemo ona mjesta gdje na poseban način po Marijinim rukama tvoje i naše majke podjeljuješ tvoje milosti. Daj da te jednom mogu slaviti na cilju našeg zemaljskog hodočasničkog puta po tvojem sinu Duhu Svetom sa svim anđelima i svetima u vijeku vijekova. Oče naš, koji jesi na nebesu, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljen je ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bi naš na početku, tako bi sada i pazdao i vidi ova. Gospodin s vama, i Bogom po zagovoru svijetog Ante, po zagovoru blažene Božice Marije, neka vas blagoslovi i čuva svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Vidite u miru, Bogu hvala, da bude sretno, blagoslovljeno, evo nadam se da lijepo podružno ćete imati jedno lijepo iskustvo, jedno zajedničko druženje, molitvu, sve u jedno sjedinite, pa Bog nastavi. Sretno i vidimo se ako Bog. Vratite se svi u komadu. Vidimo se. Bogom, naravno. Ako šta još treba, zovite, imate broj.